SBS Creation podijelite priče s naše Facebook stranice. Slušate tjedni pregled vijesti u programu SBS-a na hrvatskom jeziku. Ja sam Mirna Primorac. Vrijeme je sada za tjedni osvrt na Hrvatsku. U noći između utorka i srijede po hrvatskom vremenu vodeni val na Dunavu, koji je prouzročio velike štete u srednjeeuropskim zemljama, ušao je u Hrvatsku. Ne očekuju se neke veće štete, vodeni val niži od prognoziranog. U petak se najveće opterećenje očekuje kraj Dunava, onda za vikend u Iloku. Jedna od dominantnih tema ovog tjedna bila opet korupcija u javnim službama. Dvojica visoko rangiranih HDZ-ovaca uhićeni su vrlo brzo nakon što su dali ostavke na funkcije. Za oporbu je to dokaz da vladajući, a što ne bi smjelo biti, dobivaju podatke iz istraga koje vodi Državno odvjetništvo. Javio nam je to Enis Zebić. Nakon posljednjih slučajeva uhićenja dvojice HDZ-ovaca Josipa Škorića i Josipa Šarića, a koji su netom uoči uhićenja dali ostavke na dužnosti prvog čovjeka Hrvatskih cesta, odnosno Šarić na zastupničku funkciju u Saboru, oporba jednoglasno tvrdi da vladajući očito dobivaju informacije iz Državnog odvjetništva da se protiv nekoga vodi istraga. Nikola Grmoja iz oporbenog Mosta, koji je predsjednik parlamentarnog odbora za pravosuđe, najavio je da će tražiti posebnu sjednicu odbora o curenju informacija iz istraga, što se očito pojačalo otkako je Ivan Turudić na čelu Državnog odvjetništva zamijenio Zlatu Hrvoj Šipek. Zlata Hrvoj Šipek nije bila u potpunosti kontrolirana. Znala je gdje ne smije dirati, ali nije bila u potpunosti kontrolirana i nakon afere Žalac, valjda da dokaže tu svoju neovisnost, događa se ovo uhićenje ministra Horvata na dužnosti i Plenković je tada donio odluku da se takvo nešto više neće ponoviti. Sada s dolaskom Turudića očito su oni dobili te informacije. Ja tražim da sutra odbor za pravosuđe glasuje o mom prijedlogu da se održi tematska sjednica, da se pozove glavni državni odvjetnik. Očito se sa imenovanjem Turudića za glavnog državnog odvjetnika promijenila praksa, kaže i Sandra Benčić iz zeleno-lijevog oporbenog Možemo. I da je premijeru najbitnije da mu ne hapse ljude dok su na dužnosti. Jer onda on može reći to je bivši, to je ovaj, to nije moj, jel? Kao da nema ništa s time. Naravno da je tu sve jasno. Bio je do jučer tvoj saborski zastupnik, bio je do jučer tvoj direktor javnog poduzeća. Međutim, on smatra da percepcijski na taj način reže link između sebe i tih ljudi. I ono što mene zanima, sudjeluje li u tome institucija koja u tome ne smije sudjelovati? A to je DORH i USKOK. I to ćemo ispitati kad dovedemo Turudića u Sabor. U ime oporbenih socijaldemokrata Arsen Bauk, jedan od rijetkih duhovitih zastupnika u Saboru. Tako da smo dobili i kontrolora štete, a svi naravno možemo zaključiti na koga se misli. Ova nova praksa bi se u socijalizmu zvala društveno korisna malverzacija, a sada je možemo nazvati stranačko korisna malverzacija. Nekad se govorilo pojavu osudi, a druga spasi, a sada je praksa pojavu osudi, druga uhapsi, a premijera zaštiti. Vlada je početkom tjedna službeno predstavila poreznu reformu. Od 1. siječnja uvodi se porez na nekretnine, a povratnici se oslobađaju poreza na dohodak, javio je Siniša Bogdanić. Čak 6 zakona vlada će promijeniti u sklopu porezne reforme koja s primjenom počinje s prvim danom iduće godine. Uvodi se porez na nekretnine kako bi se suzbila rentijerska ekonomija temeljena na kratkotrajnom najmu apartmana turistima i kako bi se povećala priuštivost stanovanja. Porez se neće plaćati na nekretnine koje su u dugoročnom najmu, koje nisu pogodne za življenje, te ako su vlasnici toliko siromašni da ga zaista ne mogu platiti. Ministar financija Marko Primorac. Koliko će iznositi porez za nekretnine, ovisit će o odlukama jedinica lokalne samouprave, međutim država će propisati raspon od 0,6 do 8 eura po kvadratnom metru. Porez će se utvrđivati prema stanju na dan 31. ožujka, dakle onaj tko na dan 31. ožujka bude vlasnik nekretnine, provjerit će se da li je nekretninu dugoročno iznajmio ili da li u njoj živi, ukoliko je nekretnina u kratkoročnom najmu ili prazna, plaćat će porez na nekretnine. Da li će i banke i ostala poduzeća
poduzeća, da li će oni biti obveznici plaćanja ovoga poreza? Naravno da hoće. Važno je da će se za područja jedinica lokalne samouprave omogućiti i zoniranje, odnosno uvođenje različitog poreznog opterećenja u ovisnosti o tome u kojoj sezoni pojedini objekt nalazi. Uvođenjem obveze propisivanja poreza sada će sve jedinice lokalne samouprave imati porez na nekretnine. Osim ovog poreza koji će zapravo zamijeniti porez na kuće za odmor, vlada će smanjiti i oporezivanje rada. Predlažemo povećanje osnovnog osobnog odbitka sa 560 na 600 eura. Isto tako povećavamo prag za primjenu više stope poreza na dohodak. On je bio do sada na godišnjoj razini na 50.400 eura. Sada se taj prag povećava na godišnjoj razini na 60.000 eura. Zanimljivo, povratnici u buduće neće plaćati porez na dohodak i to čak 5 godina. Uvjet za ovu poreznu olakšicu je da su u inozemstvu proveli minimalno 2 godine i to bez prekida. Što se tiče moralnog aspekta, naravno da nije cilj penalizirati one koji su ostali u Hrvatskoj, odgovara Primorac na kritike koje stižu na račun ove, po mnogima diskriminatorne mjere. Cilj je uhvatiti se u koštac s problemom koji imamo. To je ozbiljan problem makroekonomski. Moramo se boriti za radnu snagu s drugim zemljama Europske unije, objasnio je ministar. Dapače, ministar misli da baš tako Hrvatska može konkurirati drugim zemljama i da sve zemlje u susjedstvu nešto poduzimaju u tom smjeru. Rekao je i da nije ideja da se maze oni koji su otišli i da se njih stavlja u prednost nad drugima, nego da se aktivnim politikama odgovori na trenutne izazove. Kritike na račun vladine porezne reforme su bile brojne, a dio oporbe je problem našao u činjenici što će dio novca prikupljen porezom na nekretnine ići na pomoć siromašnijim općinama. Govori nam o tome Enis Zebić. Iako je glavni cilj porezne reforme i najave uvođenja poreza na nekretnine snižavanje cijena nekretnina i visine najma, jer je u zemlji od 3,8 milijuna stanovnika sada čak 600 tisuća stanova i kuća prazno, a cijene stanova i visina najma idu u nebo, u vladinom prijedlogu navodi se kako će 80% tako prikupljenog novca ići gradovima i općinama da rješavaju priuštivo stanovanje, a da će 20% otići u državni proračun i da će se iz tog fonda pomagati općinama i gradovima koji sami nemaju dostatne prihode. Ta ista mala Hrvatska ima 128 gradova i 428 općina. Mnogi ti gradovi i općine imaju gradonačelnika ili načelnika općine i to je sve. Marijana Puljak iz oporbene liberalne stranke Centar. 60% tih jedinica lokalne samouprave ne pruža nikakvu javnu funkciju, što bi u prijevodu značilo, moglo bi ih se slobodno ukinuti. Dakle, ovaj porezni model zapravo financira politički nepotrebne jedinice, njihovu administraciju. Država na taj način želi kontrolirati lokalnu samoupravu, ocjenjuje Zvonimir Troskog iz oporbenog populističkog Mosta. Sve one stvari, dakle, koje nećete već moći sami financirati iz prihoda koji će vam sad biti smanjeni, ćete morati dolaziti pucati na vrata centralnoj državi da vam to isfinancira. Premijer i predsjednik HDZ-a Andrej Plenković u Sjedinjenim Američkim Državama u Los Angelesu uputio niz poruka hrvatskoj dijaspori. Ponovno Enis Zebić. Premijer Andrej Plenković je u Sjedinjenim Državama na 79. zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih naroda, a u pauzi zasjedanja posjetio je hrvatsku zajednicu u Los Angelesu. Kako je kazao, njegova posjeta, iskazivanje poštovanja i komunikacije s Hrvatima koji žive u Americi i itekako su međusobno povezani i čuvaju njegovu hrvatsku kulturu. Hrvatska je mnoge svoje ciljeve ostvarila, a sada je glavni problem demografija, jer svake godine nestane grad veličine Makarske, kazao je Plenković u obraćanju. Zbog toga ćemo svim mogućim mjerama demografske politike, porezne politike, obiteljske politike, rodiljnih, roditeljskih naknada, obrazovne politike nastojati sprječavati taj negativan trend i postupno usporavati ove negativne ciljeve i onda ih, ja se nadam, dizati prema gore. Rekao je da je Hrvatska izuzetno zainteresirana da se svi oni koji žele, a dio su svog života proveli u nekim drugim državama, vrate u domovinu. Ovaj krug poreznih olakšica u pogledu poreza na dohodak smatramo itekako poticajnim, dodao je. Što se tiče ljudi koji dugo godina žive u dijaspori i došli su u mirovinu, želimo da se i oni vrate u Hrvatsku. Ulažemo u ovom trenutku 18 velikih centara za starije osobe u svim županijama koje su to željele, pojasnio je Plenković. Kliknite like, podijelite, pratite SBS Creation na Facebooku.